Dragi prijatelji sporta, nadasve vaterpola, danas u našem studiju imamo dakako vaterpolskog gosta. Danas se vraćaju i naši vaterpolisti Dohe sa zlatnog pohoda na svjetskom prvenstvu, pa ćemo porazgovarati sa jednom od vaterpolskih legendi, čovjekom koji nije bio u Dohi, ali je strepio nad svakim napadom, svakom utakmicom koja se igrala iz svog obiteljskog doma. Riječ je o dvostrukom olimpijskom pobjedniku i svjetskom prvaku Tomislavu Paškvalinu. Tomice, dobro nam došao. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Kad smo već kod tvojih zlatnih medalja, koja ti je bila draža, 84. Los Angeles ili Seul? Ili koja je bila teže izborena? Pa možda bi ja bio sad malo atipičan. Evo, pitanje je, imam u sebi jednu emociju koju sam želio podijeliti, Dražane, s tobom, a to je prije ovog dijela koji se odnosi na moje razmišljanje i pitanje oko ovog turnira, pun sam emocija i mora se dignuti u ovom studiju i zapljeskat svjetski prvaci. Evo, to ćemo zajedno. Kad smo već kod tvojih, slavit ćemo kroz ovaj razgovor ove najnovije svjetske prvake, ali samo da, da se dotaknemo, znači, tvoja dva olimpijska zlata. Koje je bilo teže izbrojeno i slađe? Svako olimpijsko zlato nije lagano. Svako olimpijsko zlato i biti prvi na svijetu, biti najbolji, biti olimpijski pobjednik nije lagano. Svaki turnir je bio specifičan, težak. Igrali su se utakmice teške. Mogu reći da je Seul bio kao olimpijske igre zadnja arena gdje su se susreli istočni i zapadni svijet sportski, s obzirom da znamo da je 84. bila bojkot zemalja zapada, kao što je bilo bojkot istoka. Zemalja istoka, kao što je bilo u Moskvi. Tako da svako olimpijsko zlato je drago, je veliko, ali susret svjetskih sportskih velesila se dogodio ipak u Seulu. E sad, kad smo već kod osvajanja zlata na najvećim svjetskim natjecanjima, imaš ti i svjetsko zlato 86. iz Madrida, i to izboreno na jedan spektakularan, nevjerojatan način, da, koji, ako ničim drugim, podsjeća dramatikom i na ovo izboreno zlato, dakako pod drugim pravilima. Tada su se igrali produžeci, igralo se isto protiv Italije, reprezentacije tadašnje bivše zajedničke države. Izboren je to zlato, je li tako, u ko zna kojem produžetku, golom Milanovića. Da, to je bilo povijesno svjetsko prvenstvo. Više nikad nije bilo toliko dugo trajala jedna vaterpolo utakmica. Tada nije postalo pravilo niti zlatnog gola, niti pravilo penala, nego su se morali igrati produžeci. Igrali smo produžetka, ali to je bilo on 2x3. Ne. Tako da smo mi praktički nakon nerešenog rezultata još odirali jednu utakmicu i doveli je do pozitivnog rezultata za nas, što je stvarno bilo onda jedan povijesni uspjeh, neponovljiv. Mislim da smo u Guinnessovoj knjigi rekorda kao jedna od najdužih utakmica na svijetu. Kako je tvoje mišljenje o ovom pravilu peteraca da se nakon remija ekspresno u eliminacijskoj utakmici ide rješavati pobjednik sa petercima? Pa ja mislim da je to dobro. Mi smo jedno vrijeme živjeli uvijek u uvjerenju sad su peterci su kao neka lutrija. Međutim, ne, to smo vidjeli u nogometu. Peterci su, odnosno 11 terci, to su zapravo, to je sastavni dio novog treninga. To je zapravo, to se mora trenirati. Znači, mi smo živjeli, kažemo, peterac, pa šta bude, bude, odnosno onda bilo i četverci, pa šta bude. Ne, danas je to po meni dobro pravilo i jednostavno ljudi su za to istrenirani. To se vidjelo i na našem velikim takmičenjima sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom, sad se vidjelo i sa reprezentacijom Hrvatske. To se trenira. Peterci se treniraju kao što u šuterskom, tako i u golmanskom segmentu. Je li on to pravilo peteraca zapravo nešto pravednije od zlatnog gola, s obzirom da je zlatni gol varijanta, jel, tko prvi zabije, taj je pobjednik, a može se dogoditi da onaj koji ispliva, jel tako, prvu loptu i ima prvi napad. Da. A ovo je, ipak imaš pet prilika, jel tako? Da, pa tako je. Tako, ovdje svaka strana pa je nekako. Da, imaš, naravno, po meni pravednije, imaš pet prilika, imaš mogućnost mijenjati vratara, što se pokazalo odlično.
i mudar potez izbornika Tuska i stojim sa toga da je ova odluka o Petercima puno kvalitetnija nego zlatni gol. Kako si proživljavao ove drame kroz koje je Hrvatska došla do zlata? Ponajprije krenuo sa četvrtfinalom protiv Srbije, da. Pa onda pobjeda na Peterce u polufinalu nad Francuzima i sad da. Pobjeda na Peterce u finalu sa Talijanima. Pa ja ću reći da sam već počeo proživljavati to u finalu Europskog prvenstva u Zagrebu, gdje sam vidio jednu dobru pozicioniranu vaterpolo reprezentaciju našu, pogotovo u toj utakmici. I na kraju moramo reći, govorilo se dosta da je to bio pad, međutim moramo reći da u zadnjoj četvrtini u Zagrebu smo imali jedan povijesni gol Granadosa, trenutačno po meni jednog od najboljih igrača na svijetu. I mi smo to nekako, ajmo reći, proživjeli, ali ipak smo imali u tom trenutku Španjolce koji su možda bili igrački iskusni sa puno više takvih utakmica i naravno tada je to otišlo ajmo, na njihovu stranu. I osjetio sam stvarno kod reprezentacije da su to doživjeli sa jednim šokom. Međutim, odlazak i regeneracija brza koja se dogodila, jer znate sami da nismo imali puno vremena, 2 tjedna za pripreme i odlazak na Dohu, bio sam dosta onako malo skeptičan, ali je trebalo momčad regenerirati i fizički, a i mentalno, da taj nepredvidivi poraz koji se dogodio u Zagrebu i kako na koji način da se on što prije anulira i da bi se na njemu moglo graditi nekakav pozitivni rezultat u Dohi. Znamo i sami da je to govorio izborni Tucak, da je naš plan bio kroz Dohu osigurati mjesto na olimpijskim igrama. Išli smo u Dohu korak po korak. To bio mudar potez da on kao jedini cilj igračima postavi olimpijsku vizu koja nije po rasporedu nije trebala biti uopće sporna, a je li s time rasteretio igrače svega ostalog pritiska? Mi smo najtrofejniji hrvatski sport i mi smo naučili hrvatsku javnost da Hrvatska mora ići po medalje. I naravno negdje kad se ona ne dogodi kao što se nije dogodila u Fukuoki, onda se to zamjerava, kritizira i tako. Međutim, mi moramo znati da je to sport koji je u zadnjih x godina imao 10 finala, što je nevjerovatno. Ne? Tako da po meni je mudro napravljeno da se jednostavno ta momčad, o kojoj ja imam svoje mišljenje, da se rastereti i da se ne stavljaju veliki imperativi i da se jedna sigurnost gradi na srebrnoj medalji u Zagrebu. Medalja je medalja u hrvatskom sportu, ljudi moji, pa mi smo mala zemlja, što je dobro rečeno, ne znam, Tucak mislim da je to rekao, ma mi se moramo veseliti u Hrvatskoj svakoj medalji, pa i srebrna, bez obzira što smo mi dosta tu optimistični bili i dosta smo naučeni bili na ta zlata, međutim, medalja je medalja. Znači, ušla je momčad u Dohu sa jednom, mogu reći, psihičke rasterećenosti, s time da ide prvi cilj da se idemo ući na olimpijske igre i to se dogodilo već dosta u rednoj ranoj fazi nakon, ja mislim, Kine na turniru Dohi. I onda su slijedile ove utakmice koje su nas dovele do zlata. Naravno, dramatične utakmice sa Srbijom koja je bila jedna, po meni, jako dobra utakmica, dobra za gledateljstvo, neizvjesna utakmica u kojoj je naravno izuzetnu ulogu odigrao i Bijač, naš golman. Obranivši 2 peterca. Tako, to u bitnim momentima. Znači, tu se već gradila priča, odnosno po meni, ja sam vidio tu da je postojala mogućnost da stvarno probamo, da možemo ići do kraja. Bez obzira da situaciju što smo imali, ajmo reći, u Zagrebu i taj po meni nesretan finalni rezultat i Španjolce koji su stvarno i dominirali u tom turniru do negdje četvrtine finala, jer su praktički oni nas u skupini isto uvjerljivo pobijedili baš dominantno. Ali vidio sam da je skroz utakmicu sa reprezentacijom Srbije stvari su počeli kretati na bolje i predviđao sam da bi mogli ići do kraja. E sad, tu je izvjesna ironija sudbine što su potvrdili i dečki sad nakon osvajanja zlata. Naime, da se nije dogodio onaj poraz u finalu protiv Španjolske, da je Hrvatska na Europskom prvenstvu osvojila zlato. To je čak i Bijač rekao, veli, većina nas starijih igrača ne bi ni išla na svjetsko prvenstvo jer bismo imali već osiguranu olimpijsku vizu. Jel? Da. Na kraju se dogodilo zapravo sretan rasplet. Jel? Imamo srebro, ali smo bili nezadovoljni, krenuli, morali smo naravno ozbiljno ići po tu olimpijsku vizu sa punim sastavom i evo, dogodilo se zlato. Da.
Moramo znati svi da smo mi u olimpijskoj godini. I ovo je po meni apsurd, odnosno, ili nekakav splet čudnih okolnosti, da mi u olimpijskoj godini koja će se evo, dogoditi, pogotovo našem sportu na turnirima krajem srpnja ove godine, da mi u iste godine imamo i europsko i svjetsko prvenstvo. To je po meni... To se nikad nije dogodilo. Tako da ja sam tada čak i govorio da kad sam gledao malo Turin u Zagrebu, jer sam imao mogućnosti da gledam i druge utakmice, dosta je tu bilo reprezentacija koji su došli sa igračima koji su bili na nekakvoj probi da vidi kako su jednostavno, pogotovo za, recimo tu su bili Mađari koji su došli u Zagreb sa jednom podnaženom ekipom jer su već imali vizu za olimpijske igre. I očito se vidjelo da su svi, i u Zagrebu se osjetilo u određenim ekipama, da su svi u fokusu olimpijskih igara. Naravno, mi sa ovom srebrnom medaljom koju smo osvojili u Zagrebu nismo imali vizu i vjerojatno je to bila i Božja volja da se stvarno i sa istom ekipom krene put Dohe i da se ne odmaraju neki igrači stariji i mladi. Znate, ja sam inače stari kov, kod mene nema starih i mladih, kod mene su dobri i loši, što se i pokazalo u ovoj reprezentaciji. Tako da po meni to je sve bilo okej i dobro. E sad, možda nije primjereno tražiti... svjetskim prvacima dlaku u jajetu, jel, one su svjetski prvaci i dubok naklon i tako dalje, ali možda jedna tema s kojom će se možda morati pozabaviti izbornik Tucak su te posljednje četvrtine, jel? Znači, izgubili smo u Zagrebu posljednju četvrtinu protiv Španjolske u finalu prvenstva Europe, izgubili smo posljednju četvrtinu čak 5-2 od Francuza u polufinalu i izgubili smo posljednju četvrtinu u finalu protiv Italijana. Njegov analitički um sigurno će se s time pozabaviti u kontekstu priprema za olimpijske igre. Hvala Bogu, pa smo uvijek napravili dovoljno dobru zalihu da nas ta zadnja četvrtina ne košta preskupo. Po meni, naravno, treba će se napraviti analizu. Prvo se treba dobro odmoriti, treba dobro zapljeskati ovim momcima, treba se ti momci dobro odmoriti i naravno da će stručni stožer sigurno raditi temeljite analize, jer očekuje nas olimpijski turnir koji neće biti zahtjevan, imamo dosta i tešku skupinu i stvarno će se probati vidjeti koji su razlozi bili rezultatskog pada, ne mogu reći igračkog, u zadnjoj četvrtini. To su nekakva moja sad razmišljanja i mislim da će se to moći otkloniti. Ali ono što moramo mi svi znati, znači to je momčad koja ima, ono kao što si ti malo prije rekao, ima stare stožene igrače koji su Bijač, Vrlić, to su igrači Lončar koji je sad povučen nakon x godina i dobrim potezom je ušao u taj sastav. Znači to su igrači koji imaju i iskustva i godina za igrati ovakve turnire i ovakve utakmice. Moramo znati da ovdje imamo dosta momaka koji nemaju takvo iskustvo, koji su ušli u reprezentaciju i koji su pokazali ono što je vidljivo bilo i u utakmici protiv Italije, a to je jednu borbenost, jednu izdržljivost, jednu i igračku hrabrost da se nose sa ipak Italijom. Mislim, Italija je jedna ozbiljna reprezentacija koja igra puno godina zajedno, koji su sa kampanjom izuzetno veliki dio godina i koji igraju i po velikim igračima, po velikim europskim klubovima. Mi smo stvorili stvarno jedan dobar koncept igrača koji su dali stvarno maksimum od sebe i tu ponovo naglašam, složeni igrači su odigrali naravno na čelu sa Bijačem, makar ja nikad ne volim u ovim situacijama isticati pojedinstva, međutim moramo dati naglasak na golmana, jer golman, pogotovo kad je ovakva mlada ekipa, i koja nije toliko puno zajedno bila na turnirima i vidite, pojavljuju se neki nova imena i tako, nisu imali dosta utakmica kao što recimo moja generacija je bila u vremenu Ratka Rudića od 84. od 83. do 88. gdje smo mi praktički imao tih 15 stožernih igrača s kojim smo prolazili turnire, što je bila ogromna prednost u našim utakmicama. To u ovom slučaju nije bilo, ali je to izuzetno kompenzirano sa jednom borbenošću, hrabrošću i samo mogu reći kapa dole ti momci. Da, jel postoji teza zapravo da je upravo i ta združenost najveća vrijednost ove momčadi, jer ona ima vrhunske pojedince, ali nema
one match winere kakve je recimo imala generacija 2007. iz Melburna u Mihi Boškoviću, to mi je govorio i Ratko Rudić, ili u Sandru Suknu iz 2017. Znači igrače koji sam rješava utakmicu. Mi smo recimo ovdje imali pogotovo u finalu, i to moramo naglasiti, ako ćemo govoriti o match winnerima koji su se pojavili kao match winneri, a nisu ono baš standardni te winneri, match winneri kao što je Miho bio u Melbourneu i sad Sandro 2017. u Budimpešti, u Karkovu i Jerku. Znači, to su dva igrača koja su odskočila i koji su se doslovno u tom pravom trenutku pojavili kao match winneri, što je za mene jako dobro i obećavajuće, makar naravno oni su još trebaju takvih utakmica, još treba puno takvih, ajmo reći, momenata gdje moraju preuzeti odgovornost, ali pokazuju dobar put da stvarno postanu ljudi match winneri. Da, čak se može reći da se Harkova i čekalo, jel? On nije ni nešto posebno briljirao, on je u Zagrebu, na prvenstvu, odnosno u Hrvatskoj, na prvenstvu Europe, a i ovdje je zapravo se raspucao u završnici prvenstva. Da, Harkov je rođeni napadač koji pokazuje te sve svoje kvalitete. Naravno da ono što mu je bio problem te sigurnosti, neodlučnosti, onda kad je čovjek neodlučan i kad je u strahu, onda nema ni kvalitetnu realizaciju. I naravno, rad u obrani, gdje on pogotovo mora još jako, jako raditi u obrani, tu je tanji. Koliko nam je, bez obzira što je imao za sebe ispod prosječnu utakmicu u napadačkom smislu, Loren Fatović, jel? A umalo je postao i tragičar, srećom da nije sa onim obranjenim petercem, ali koliko nam je on važan upravo zbog tog osjećaja za asistenciju, za pronaći igrača u dobroj situaciji? Pa, Loren Fatović je specifičan igrač. Igrač koji ima jako dobar osjećaj za igru, jako dobar osjećaj za odlazak u kontru. Čovjek koji može destabilizirati upravo sa svojim igrom u obrani i kretnjom u kontranapad protivničku momčad. Čovjek koji ima izuzetno neugodan šut, naravno samo u pravom trenutku. Koji put nas zna iznervirati kad ide jedan šut koji nije tipičan njegov, ali kad se on dovede u situaciju da ima otvoren prostor iza sebe i da ima taj on ima jedan brzi šut, onda stvarno može biti probitačan i ubitačan i može sutra biti jedan od tih match winnera koji će omogućiti Hrvatsku upravo u takvim trenucima da preuzme odgovornost na sebe. Koliko je u današnjem vaterpolu s obzirom na fizikalnost obrana i pokretljivost na kraju krajeva važno zapravo šutirati odmah u prijemu, jel? Ne dozvolite da se obrana postavi. Ono što bih samo htio reći isto prije ovog odgovora, znači, kao što vidite, danas manje više ove top svjetske ekipe igraju izuzetno jak pressing, a onda se povlače u zonu. Ako ste vidjeli da, naravno, povrat u zonu se događa u onom trenutku kad naš bek izgubi poziciju prema centru i onda, naravno, zove pomoć da mu vanjska linija ulazi u zonu. U tom trenutku se, kao što ste vidjeli, igra dosta plitka, takozvana M zona, koja je jako nezgodna. Mislim, otvara se prostor protivniku da šutira i naravno da... Ali je puno ruku, jel? Da, puno je ruku i tu je strah uvijek u svijesti igrača koji je u šutarskoj liniji vani kad je čovjek povučen. Uvijek strah od kontranapada. Tako da, ali tu smo pokazali jednu dobru sinhroniziranost. Što vam reći, znači, momčadi, ako ste primijetili, kad igrač odluči se ići u realizaciju iz vanjske linije, odmah krilni igrači zatvaraju, eventualno jer on naravno fizički u situaciji šuta ne može, ako njegov igrač koji je ispred njega kreće u kontru, on je u fizičkoj hendikepu, jer kad ide šut, naravno da njega inercija vuče prema naprijed, da. Znači čisto fizika. I to se zatvara. Tako li vidite, znači bio jaki pressing, moćan pressing, to je pressing ono hrvački doslov, 1-1. Kasnije kad se naš centar, odnosno bilo centar, govorim iz druge reprezentacije, povuče, onda se događa ta M zona. Danas vidim i šuterske linije su jako dobro pripremljene, idu ti brzi prebačaji, jer morate sami znati da je golmanu jako teško kad ide prebačaj 5-6 metara, to su prebacivanja. I ono što možda publika ne vidi, ljudi gledatelji ne vide, da je jako danas velika obrana ruku.
bitna za golmana i pokrivanje. Danas igrači koji su u obrani, pogotovo i koji čuvaju svoje centra, oni ne dižu ruku samo reda, nego oni su u zaduženju držanja jednog dijela gola. Oni su pomoć golmanu, da? Pomoć golmanu, jer ja tu gledam, to govorim o ovome elitnom vaterpolu. Znači, tu je sve programirano, tu se sve zna, ko šta blokira niži dio kuta, dijagonalu golmana, i tu smo mi sebi pokazali jednu jako dobru sklađenost i sinhroniranost, pogotovo sa igračima manje. Koliko se i da li se promijenila uloga sidraša centra u odnosu na tvoje vrijeme? Je, danas se promijenila uloga centra na način da vrlo su male realizacije sa pozicije centra. Bekovi ulaze u jedan klinč sa centrom. Centar prvo mora boriti se desetak da dobije poziciju prsima prema svojoj napadačkoj liniji. Danas je presudna uloga centra da se izbori za tu poziciju i da proba na leđima svoga beka dovesti do 2 metra kako bi vanjska linija naša približila se golu na 6-7. Jasno. Jel tako to? Mislim, ja pričam o ekspoziciji da pojasnim isto ljudima koji to ne znaju. Znači, centar kad dođe u poziciju, njegova intencija ne da ostane na 5 metra, nego da dođe do 2 metra kako bi se naša cijela formacija približila 5-6 metara i tu otvorila se onda mogućnost šuterskih linija. Ono što recimo je malo, a žao mi je, to je bila jedan dio atraktivnosti, sjajnih golova sa 2 metra šraubi, vijaka. I, evo, moram za sebe reći, ja sam bio jedan od prvih koji sam uveo tu takozvanu povratnu loptu u zoni kad bi lopta išla na mene. Ja sam bio taj koji sam znao loptu dodati i otvoriti van šuterskoj liniji. Danas te neke tehničke finoće koje su ljudi i publika vole, nažalost danas nije, jer je to jedna doslovna borba za život. Da, i u principu puno toga se svodi zapravo da ti taj centar svojom snagom i vještinom i spretnošću izbori igrača više zapravo. Da, izbori igrača više i ono što je danas više, imate klasičan centar, ali danas kad se dovedemo u situaciju da nemamo dobro realiziranu, nemamo dobar dan za šutersku vanjsku liniju, onda se nama događa da onda ulazimo i sa drugim centrima, do drugih igrači, tako da praktički onda doigramo sa 2 centra. Ali to nam ide dobro. To nam ide dobro, ali to je, moramo samo znati, to nam ide dobro zato što smo spremni u osiguranju eventualno loše realizacije, jer kad imate 2 centra, onda vam je velika prijetnja od kontranapada, pogotovo i mlađih igrača. Tako da je, jel, kad ljudi uđu na centra, onda, opet sam rekao, njegova pozicija fizički okrenuta leđima i opet se tad otvara mogućnost da bekovi brzo krenu u kontranapad. Tako da, evo, mislim, koliko sam probao objasniti, ali bilo je puno prije, bila kreativnija i puno atraktivnija uloga centra. Ali mi smo uvijek imali dobre centre. Evo, samo ću navesti neke, Hinić, Smodlaka, sad imamo tog Vrlića, Lončar. Imamo povijesno, imamo dobre centre. Pozicija centra je izuzetno zahtjevna, teška. To je čovjek o kojem dosta ovisi informacija u napadu, u vaterpolo igri. I evo, Hrvati se mogu pohvaliti da imamo stvarno tradicionalno dobru centarsku liniju. Kako ti doživljavaš izbornika Tucka? Znači, on je zapravo vrlo trofejan trener. Čak i kada mu se dogodi neko natjecanje s kojeg i sam ode pomalo razočaran, kao što je bila ta Fukuoka, on već na sljedećem natjecanju to kompenzira sa nekom medaljom. Moramo samo biti vrlo iskreni i moramo biti pošteni. Znači, mjerljivost, uspješnost svakog trenera su rezultati. Ivica Tucak je 12 godina na čelu Hrvatske vaterpolo reprezentacije i u svakom slučaju najbolje je samo da se izračuna broj medalja koje je donio Hrvatski vaterpolo s njim na čelu, onda je najbolje reći i onda suditi o izborniku. Mislim, rezultat govori sve. XX medalja koje su donesene u njegovom izborničkom... A on ih ima 9, ako se ne varam. Ako ne više. Da. E sad, on priča, kad smo već kod izbornika, o tome da ima još samo jedan san, jednu neostvarenu želju i da se neće primiriti sve dok ju ne ostvari, a to je olimpijsko zlato. Ali na to zlato će zapravo biti skoncentrirane sve ove reprezentacije iz svjetskog vrha, jel? I čemu se mi zapravo, sigurno sa ovim optimizmom europskog srebra i svjetskog zlata
imamo, otići ćemo tamo samouvjereni ili dovoljno samopouzdani, ali čemu se zapravo možemo tamo nadati? Znači, evo, sam je ovaj, Dražen, ovaj naš razgovor je krenuo sa pljeskom našim repeticijama i onda sa onim pitanjima koje je bilo moje zlato ovaj, draže olimpijsko. Ja bih htio samo reći da je san svakog sportaša i san, naravno, svakog izbornika je osvajanje zlatne olimpijske medalje. I apsolutno razumijem Ivicu Tucka, to je jedina medalja koja mu nedostaje. On je svjestan da to nije jednostavan put, to je zahtjevan put. Generacijski smo imali jedan, pa mogu reći iskreno, problem 2016. godine kad smo imali finale, ali tada je bila jedna reprezentacija monstruozna Srbije, koja jednostavno je tada u toj eri niko nije mogao prići. Ja. 4-5 golova, to je ekipa koja jednostavno, sam Ivica Tucak je rekao da jednostavno bili su bolji, kvalitetni u olimpijskom finalu. Ono što možemo očekivati. Prvo možemo očekivati to da Hrvatska dolazi na olimpijske igre kao svjetski prvak. Kao evropski prvak i vice prvak. Znači, prvo dolazi sa statusom ekipe koja, kako bi tenisači rekli, na nekakvoj rating listi se zdratno sa bodovima dila. Što znači, to je i jedan respekt od sudaca, suigrača, odnosno drugih momčadi. Tako. Znači, međutim, ono što je važno, da nema imperativa, ne treba se postavljati imperativ, to je želja. Međutim, olimpijska medalja je i olimpijska medalja. Naravno da je zlatna san svakoga. Međutim, ne bih želio da se stvara sada u ovom trenutku tim momcima imperativ, bili ste svjetski prvaci, pa ajmo očekivati i olimpijsko zlato. Ono će se dogoditi ako će se stvari sve na olimpijskom turniru posložiti. A to je da budemo u pravoj formi, da momčad diše kao jedan, da bude dalje ova, što sam ja rekao, pogotovo u završnim utakmicama, izbornička mudrost. Naravno i cijeli stožer koji radi na tom rezultatu. Tako da, po meni, nemamo samo postavljati imperativ, ona će se dogoditi ili neće, ali već ovo što je za sad napravljeno je sjajno. A sad pustimo njima da oni sami sebe uvjere da hoće biti olimpijski pobjednik. Da, i s ove dvije medalje zapravo već sad su vaterpolisti istaknuli najozbiljniju kandidaturu za momčad godine, jel? I uopće ne znam šta bi to nogometaši trebali napraviti na euru da ih nadvise eventualno evropsko zlato. Barem gledajući iz moje perspektive, iz perspektive mojih kriterija. No, čini se da, barem po zadnjim saznanjima o samom dočeku naših vaterpolista, oni trebaju sletati oko 13.15 letom iz Dohe, čini se da napuštamo jednu lijepu tradiciju dočekivanja svjetskih prvaka na središnjem zagrebačkom trgu, a to se radilo i kad su u pitanju nogometaši i njihove bronce i srebra, to se radilo i za rukometaše, radilo se i za vaterpoliste dva puta 2007. svjetsko zlato, 2017. povratak iz Budimpešte, svjetsko zlato, radilo se i za Davis Cup reprezentaciju. Sad se odjednom to ne radi, ili barem koliko mi ovog časa znamo, toga neće biti. Dočeke isključivo na aerodromu, u VIP salonu, tamo uopće nitko osim službenih osoba ne može ni stati. Sad koliko će se građanstva spontano okupiti, to ostaje za vidjeti. Je li šteta da se, pa grad Zagreb na kraju krajeva uvijek je bio stajao logistički iza svih tih dočeka, da se ta ideja napustila? Pa ja sam jutros isto pročitao, ja sam baš neugodno iznenađen. Htio bih samo reći, a s obzirom da je ova priča će biti iskomunicirana sa javnošću, da ono što je napravio Hrvatski vaterpolo, ja ću probati biti nesubjektivan, makar to je jako teško, je napravio čudo. Znači, jedna nacionalna vrsta je u mjesec dana bila u dva finala, u dva reprezentativna turnira, europsko i svjetsko, i to će ući u povijest hrvatskog sporta, to je sigurno. Da li će oni biti na kraju godinu najbolji, da pače, mislim da ne trebamo tu za nikoga lobirati, vrijeme će pokazati ovim putem i hrvatskom nogometu. Želim da bude prvak Europe i to je normalna jedna sportsko poštovanje i želja da
jer smo mi svi dio nekakve sportske obitelji i ovim putem momcima želim najbolji rezultat na Evropskom prvenstvu ove godine u Njemačkoj. Tradicija, evo, očito ovim činom je napuštena. Meni je izuzetno žao kao Zagrepčanu da se dočekuju svjetski prvaci. Biti svjetski prvak, pa ne znam, u bilo čemu, to je, ne znam kako bi to moglo čovjeku prezentirati, ne samo u sportu, da li u šahu, da li u informatici, pa to su fantastične stvari, to su neviđeni civilizacijski uspjesi i u ovom trenutku kad sportaš dolazi koji nosi tu zlatnu medalju, znači sami ste vidjeli da je to medalja gdje nema kalkulacija, tu je ono junačka borba jedan na jedan, koji zapravo u toj junačkoj borbi pobjedi, pa takvim ljudima se treba dati poštovanje. Treba se dati poštovanje jer to je jedna pozitivna energija, jedan pozitivan naboj, tu nema ni politike, ni kalkulanstva, to je stvarno zdravo ono sportsko hrvatsko srce. I ja ne mogu vjerovati stvarno da se hrvatska vaterpolo reprezentacija nije omogućio i dogodio, bar do sada, doček, da se dočekaju, jer građani stvarno žele vidjeti pobjednici. Mi smo zemlja koja voli vidjeti pobjednike, oni su pobjednici, pa dajmo, pa idemo se vratiti u Atenu, pa znamo šta su olimpijski pobjednici, šta se u ono vrijeme stvaranje općih olimpijskih igara i ideje oko olimpizma, što je bilo biti olimpijski pobjednik. Karikiram olimpijski pobjednik, ću samo ne olimpijski pobjednik, ja ne mogu razumjeti zašto se to nije napravilo. I ono što si ti, Dražen, rekao, da se dočekaju takav rezultat, da ga mi dočekamo u VIP salonu, mislim da to ne zaslužuju sigurno ti momci. Nadamo se da će ovo doprijeti do nekoga, pa navodno naši vaterpolisti sutra idu na primanje kod premijera, možda se još uvijek može nešto iskompenzirati oko ovoga. Paško, hvala ti što si bio naš gost. Eto, sretno vaterpolistima u svim akcijama i natjecanjima koje dolaze i koje ih čekaju ponajprije u Parizu. A tebe pozdravljam do nekog novog sportskog susreta. Evo. Hvala lijepo, Dražene. Hvala. Eto, cijenjeni čitatelji Večernjeg lista i gledatelji Večernjakove televizije, bio je to naš susret sa dvostrukim olimpijskim pobjednikom Tomislavom Paškvalinom i dakako svjetskim vaterpolskim prvakom. Za ovaj puta toliko. Srdačan sportski pozdrav do nekog novog susreta i nekog novog sugovornika.